Kreativne i kulturne industrije jaka su gospodarska snaga u cijelom svijetu. S više od 2 bilijuna dolara prihoda godišnje stvaraju 3% svjetskog BDP-a. Kultura je način života. Dakle, tisuću i tisuću nijansi koje utječu na to da mi kažemo mi živimo na taj i taj način. Istina je da se danas svijet globalizira i da se kulture prožimaju. Ja se toga uopće ne bojim. Ali daleko smo od toga da će se čitava kultura na čitavom svijetu unificirati. I ono što je najvrijednije, što je najtraženije, su originalni kulturni proizvodi. Brze u prilagodbi promjenama. Ove su industrije pokretači digitalnog gospodarstva. U svijetu godišnje doprinose digitalnoj trgovini više od 200 milijardi dolara. I u Hrvatskoj im ide dobro. Industrija videoigara kod nas je još u začetku, ali pokazuje velik potencijal. Industrija videoigara kao takva je isključivo izvozna aktivnost, znači 99.9% prihoda se ostvari van granica Hrvatske. I uglavnom to su nekakvi hrvatski brendovi koji se proizvode, znači to su ideje naših autora, ideje naših kreativaca. Zadnjih godina hrvatska filmska industrija diše punim plućima. Od stranih koprodukcija koje nas u svijetu promoviraju kao top turističko odredište do umjetničkih uspjeha naših filmskih djelatnika, bili glumci ili redatelji, promjene su očite. Ono što događa zadnjih godinu dana sa hrvatskim filmom, recimo konkretno, je da se svijet čuo za Hrvatsku i da se počinje otvarati stvari. Sad se čeka šta Hrvatska radi, šta Hrvatska, kud se Hrvatska pomiče, neki način stvarno postaje lider ove regije. I mislim da je to sad je pravi moment stvari da se ekonomija uključi u to. U svijetu na kreativne i kulturne industrije otpada 29,5 milijuna radnih mjesta, ili 1% aktivnog svjetskog stanovništva. U te će brojke uskoro trebati uračunati i ove mlade ljude, studente Zagrebačke akademije likovnih umjetnosti. Često me pitaju ljudi šta rade studenti nakon studija, ne, umjetničke akademije. Naravno, samo jedan određeni postotak su vrhunski umjetnici. Ostalih, recimo 80-90% studenata zapravo radi u kreativnim industrijama. Mislim, ih vrhunska umjetnost je dio, ali hoću reći, svi oni imaju posla zato što su vrhunski kreativci. Sposobni su u bilo kojoj situaciji, ili u gospodarstvu, ili u turizmu, ili na televiziji, ili bilo gdje stvoriti zapravo novu vrijednost. Nova vrijednost nastaje iz talenta, obrazovanja, upornosti i rada. Bilo da se radi o skulpturi, pjesmi, reklami, književnom dijelu ili dizajnerskom proizvodu, kreativci iz čiste ideje stvaraju konkretna materijalna djela. Uz umjetničku ona imaju i nespornu gospodarsku vrijednost. Glazba je moja strast, to je zadovoljstvo, to je naprosto, i to se ne objašnjava riječima. Glazba je moj smisao postojanja i glazba je moja egzistencija. Vidite, ja živim od glazbe. Što zapravo to sve znači? To je jedan, ušla sam u jedan svijet, kako sam rekla, koji je pun neizvjesnosti. Ali pod punom odgovornošću ti ulaziš. Nikoga ne možeš prozivati i nitko ti ne odgovara za nešto. Moglo je biti ovako ili, razumite, u nekakvim situacijama, na nekakva pitanja. Ne, ja sve odgovaram. Ja sam svoja vladarica, ministrica. Ja sam zapravo sve, sama sebi. Nemam radno vrijeme, nemam plaće, nemam ništa. Ali ja za to odgovaram. Nikoga ne prozivam. U Europskoj uniji od svog kreativnog posla živi više od 7 milijuna ljudi i zato Europa pazi i podupire svoje kreativne industrije. One joj donose gotovo 536 milijardi eura prihoda godišnje ili više od 4% BDP-a. Rad kreativaca Europa ne shvaća kao razbibrigu za slobodno vrijeme. Znam samo kako prolaze zemlje čije institucije to zaista shvaćaju ozbiljno. Ako pogledamo zadnjih 50 godina neku Englesku ili neku Švedsku koje su jako ozbiljno shvatile svoju glazbenu industriju i njen izvozni potencijal i sve što se da napraviti na međunarodnom tržištu, te zemlje su fakat ono zaista profitirale od tog tipa, dakle, uopće posla. Kreativne i kulturne industrije pokazale su se izrazito otpornima na gospodarsku krizu. U Europi su rasle i u proteklim godinama recesije. U dobrom su položaju da tako nastave i u buduće, zahvaljujući svojoj ulozi predvodnika u digitalnoj inovaciji. Treba imati na umu da u njima rade najčešće mladi, visoko obrazovani ljudi. Oni za koje svi žele da ostanu živjeti i raditi ovdje. Ja sam 3 godine predavao na Royal College of Art u Londonu.
i vidio sam te studente, ja, kojima sam predavao, oni su potpuno isti kao naši studenti. A onda sam pravio statistike koje su porazne. Od 10.000 ljudi koji će kreirati kulturnu industriju, gdje će se vrtiti deseci milijardi dolara, neće biti ni jednog Hrvata, sve će biti Angloamerikanci. I to me jako interesiralo, zašto je to, zašto se to događa. Događa se zato što oni to svoju djecu oduvijek uče. Da je kreativni proizvod ključan. A to znači da nećemo živjeti od proizvodnje. Proizvoditi se može bilo gdje, nego moramo živjeti od licenci i od prava. A oni se kriju u kreativnom softveru svakog proizvoda. Kreativni i inventivni duh naći će put i kroz nepovoljne uvjete, poput onih koje nudi naš obrazovni sustav. Ne potičemo stvaranje, kao da nam primjeri drugih zemalja sustavno ne pokazuju da je upravo to presudno. Hrvatski školski sustav, pogotovo osnovne i srednje škole, su potpuno devastirali, znači potpuno devastirana kreativnost. Znači, pogotovo u zadnjih 20 godina, znači, ona je ostala ono u tragovima, što je katastrofa. To znači, mi smo društvo, ok, možemo jedan dan biti društvo stručnjaka, društvo nekih eksperata, znači najamnih radnika, ali nećemo znati stvarati svoje proizvode. Jer ne odgajamo djecu da zapravo stvaraju. Kreativni softver u svakom kulturnom, u svakom proizvodu je ključ svega što mi moramo, za čim trebamo tragati, što moramo forsirati, što moramo poticati, što moramo financirati. Kreativne i kulturne industrije pokretač su gospodarskog rasta koji se snažno oslanja na lokalnu radnu snagu. Za njihov razvoj nužan je stabilan sustav intelektualnog vlasništva te autorskog i srodnih prava. Kad to funkcionira, kreativni čin pretvara se i u materijalnu vrijednost za umjetnike, ali i ostale dijelove gospodarskog sustava. Svaka kazališna predstava, TV emisija ili koncert složeni su projekti oko kojeg se vrte mnogi interesi. Država dobija svoje honorare također kroz poreze, zaštite autorskih prava, do krenemo od dvorane koju moraš platiti, do osiguranja, do ljudi koji dođu, do ona žena koja će počistiti samu dvoranu. Pa to zapravo kad onako pogledaš na komadu papira, pa onak si jedan, baš sam zapravo sretna, vidiš, pa ja sam i, pa to je poanta zapravo. Ako ja imam zadovoljstvo, ako ja, u krajnjoj liniji sad govorimo o materijalno, ako ja imam interes, lijepo je kad to možeš priuštiti da i drugi ima interes. E tad možemo zajedno surađivati. U Hrvatskoj su kreativne i kulturne industrije 2015. po prvi put udružile sve podsektore kroz suradnju Hrvatskog klastera konkurentnosti kreativnih i kulturnih industrija i koordinacije ovih industrija pri Hrvatskoj udruzi poslodavaca. Trenutno je glavni cilj i želja klastera izrada nacionalne strategije razvoja ove gospodarske grane. Najjači proizvod Europe je kultura. Znači, mi moramo shvatiti da nam je taj kulturni brend ključan za konkurentnost u svijetu. Ovom nekom strategijom i podrškom, znači mjerama i poticanjem, znači stavljanje to strateško mjesto kreativnim industrijama i kulturnim, zapravo se otvara velika šansa razvoja Hrvatske. Kreativci se od nove hrvatske vlade nadaju što skorijoj strategiji razvoja sektora kreativnih i kulturnih industrija. Spremni su pomoći i žele u taj posao biti i sami uključeni. Kroz izradu strategije trebali bismo otkriti sve potencijale ovih industrija, koji sad nisu dovoljno iskorišteni. Mi bez institucija ne možemo, zato na koncu imamo državu. Pa nemamo državu zbog zastave i zbog ruke na srcu. Hvala ti Bože, ja isto volim imati svoju državu i srce mi je puno. Ali imamo je zbog institucija. To znači da moramo imati neku strategiju. Koje su to institucije? To je Ministarstvo kulture, to je Turistička zajednica, to je Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti, Matica Hrvatska itd. itd. Dakle, one pametni ljudi moraju, rodoljubni ako god ko hoćete, ljudi koji su u bilo kakvom civilizacijskom, duhovnom i materijalnom plusu, oni ili i obrazovani su plus, oni moraju davati odgovore i anticipirati vrijeme koje dolazi, a ne da stalno kaskamo unatrag. Rezultati domaće studije mapiranja kreativnih i kulturnih industrija iznenadili su mnoge. U Hrvatskoj one stvaraju više od 2% BDP-a i donose više od 6 milijardi kuna prihoda godišnje. 42.000 kreativno-kulturnih radnih mjesta predstavlja 3% ukupno zaposlenih u Hrvatskoj. Gotovo 9% ukupne zaposlenosti u Hrvatskoj otpada na kreativna zanimanja. Jer naravno, kreativce trebaju i zapošljavaju sve industrije.
Bez njih nema tržišne ekonomije. Slična je situacija, mislim, svakdje u svijetu gdje treba jako puno pregovora, prezentacija, dijaloga o činjenici da je stvari da je kultura i umjetnost da je to stvari glavni identitet jedne zemlje. I to je ona bitna stvar gdje ipak je tu prednost pred i, moram reći, sportom i turizmom i sličnim stvarima, gdje kultura je stvari nosi sliku jedne države. I ono što je jako bitna stvar za sve financijere, ali naravno i za politiku, je ta slika mora biti slobodna. Znači umjetnost mora biti slobodna, kultura mora biti neovisna i slobodna i ta neka iskrena slika zemlje se jako cijeni i to mislim da je najbolji put da se Hrvatska prezentira kao jedna, što kažemo, tolerantna, normalna, jedna mala država EU koja je otvorena za sve. Otvoreni svijet interneta prilika je i izazov za institucije i vlade svih zemalja. Pri uspostavi jedinstvenog digitalnog tržišta, Europa prepoznaje i potrebu da ga bolje pravno regulira. Na tom se tržištu kreativni sadržaj često koristi za stvaranje profitabilnih poslovnih modela, ali kreativci od tog imaju slabu korist. Kod nas je internetska samoposluga bez blagajne izazov za sve fotografe, novinare, filmaše ili glazbenike. Cijela ta situacija s internetom je ovog trenutka relativno, neću reći loše regulirana, uopće nije regulirana. To se tek treba regulirati da bude na zadovoljstvo i autora, izvođača, svih kreativaca koji tu rade, jer kakva god da je samoposluga, ostati će bez zaliha dok to neko ne proizvodi. Moramo prvo pripaziti one koji proizvodi. Oni koji drže samoposlugu uvijek će, dakle, od svog posla moći sasvim dobro živjeti, ali samo dok ima nekakvog inputa. Ja mislim da ovog trenutka još uvijek stvari nisu dovoljno dobro regulirane kad su u pitanju proizvođači kreativnog sadržaja. Mislim da su oni ovog trenutka najlošije plaćeni u cijeloj priči. Kreativne i kulturne industrije su važne jer pridonose kulturnoj raznolikosti i nasljeđu Europe i Hrvatske, ali važne su i za gospodarstvo. Globalno gledajući, visoko su konkurentne i sigurno najbolja pozivnica koju možemo poslati svijetu. One svjedoče o našoj povijesti i čine bogatijom našu sadašnjost. Glazba zapravo bude kao lijek uvijek i u svakom, uvijek i zauvijek u svakoj situaciji. Lijek. Naročito kada je teško, naročito kada je krizno. Ja bih svima poručila, vratite glazbu u Hrvatsku. Vratite hrvatsko stvaralaštvo, hrvatsku kreativnost. Vratite natrag. Kreativne i kulturne industrije pokretač su razvoja gospodarstva. Neka naša budućnost bude kreativna Hrvatska.